draga braćo i sestre, uskrsnuće Spasitelja i Gospodina našeg Isusa Krista vrhunac je ostvarenja Božjega plana spasenje čovjeka, izraz njegovoga neizmjernoga milosrđa i brige za toga istoga čovjeka ranjena grijehom i opterećena smrću. Zato sveti Petar, svjestan veličine dara Božjega, radosno zahvaljuje Bogu, jer je upravo u Kristovu uskrsnuću otvorio čovjeku novi život pun nade. Izvor nade jest sam Bog i njegova pobjeda nad grijehom i smrću. Ta i takova nada otvara čovjeku uvijek nove horizonte njegova postojanja, jer više nije zatvoren u začarani krug zla, već s uskrsnim spasiteljem i u njegovoj pobjedi pronalazi svoj vlastiti put u život, koji življen u zajedništvu s bližnjima, završava u zajedništvu s Bogom. Zato je susret s uskrslim Kristom susret s osobom, Bogočovjekom, koji se sjedinio s čovjekom i preko patnje, boli i smrti, prenio ga do pobjede uskrsnuća, izvora prave i istinske nade, radosti, preobrazbe i novosti života. Kristova je pobjeda sva usmjerena na čovjeka, na njegovo spasenje, na ostvarenje onoga izvornoga dostojanstva koje je dobio kao Božje stvorenje, ali koje je bilo narušeno čovjekovom slabošću, potamljeno grijehom i zamračeno strahom od smrti. Bog dolazi ususret čovjeku. On sam traži čovjeka da bi mu svojim milosrđem vratio nadu i ponovno darovao smisao postojanja. Neizmjerni, vječni Bog prigiba se čovjeku, snizuje se do potpune sličnosti s njim u svemu osim u grijehu, ne bi li čovjeka oduševio za pravi život i zajedništvo sa sobom. U Isusu Kristu uskrslom Bog vodi čovjeka čudesnim putevima svojega milosrđa i ljubavi, u darivanju samoga sebe bez interesa, bez ikakvih kalkulacija s jednim jedinim ciljem, spasiti čovjeka. Draga braćo i sestre, dragi vjernici, ne prepoznajemo li i mi, kršćani, ljudi vjere s početka 3. tisućljeća, u uskrslom Gospodinu neizmjernu i silnu ljubav Boga za nas ljude, za svakoga čovjeka? Ne nosimo li i mi u svojim srcima onu silinu životne nade i sigurnosti života koja nam se otvara u Kristovu uskrsnuću? Krist je zato došao da nam daruje život u punini, život koji su apostoli s toliko žara prihvatili i živjeli, da su svjedočeći za njega bili kadri žrtvovati vlastiti život. A mi? Jesmo li mi svjesni te silne, uskrsne novosti života i životne radosti kojom nas ispunja Bog? Gledajući svijet oko sebe i toliko žalostnih stvari koje se u njemu događaju, a koje čine ljudi, pitamo se nismo li mi možda negdje pogriješili, nešto propustili, u nečemu zatajili. Promatrajući naše hrvatsko društvo u kojem živimo, našu dragu hrvatsku domovinu, razdiranu tolikim bešćutnostima, pohlepom, sebičnošću, podjelama, mržnjama, osvetama, tolikom bahatošću i namjernim rastakanjem njenih vrijednota, duhovnih, kulturnih, gospodarskih, političkih, pitamo se gdje je snaga našega svjedočenja uskrsne nade i radosti Evanđelja, o čemu nam tako neposredno i snažno govori Papa Franjo. On nas neprestano poziva da budemo istinski vjernici, vjerodostojni misionari i neustrašivi svjedoci Krista raspetoga i uskrsloga. Uskrs je. Ovo je čas da mi u osobnom životu, ali i društvenom, jasno posvjedočimo kome pripadamo i tko je naš Bog i Spasitelj. Da se zdušno založimo za izgradnju svih odnosa u društvu na temelju naše pripadnosti Kristu. To prije svega znači graditi odnose na međusobnom poštivanju i uvažavanju, na poštivanju svakoga čovjeka, njegovih sloboda i prava,
navješćujući mu Krista uskrsloga jedinu pravu sigurnost dostojanstva svakoga čovjeka. Jer ne može čovjeku slobodu i dostojanstvo osigurati nikakva lažna sloboda, isprazna obećanja i jeftina manipulacija. Oni koji čovjeku nastoje zatvoriti obzore spoznaje cjelovite istine, koji ga zatvaraju u ovozemaljsko bez otvorenosti vječnome koji nam je u uskrsnuću otvorio put vječnoga zajedništva sa sobom, nažalost oko sebe stvaraju beznađe i besperspektivnost, osobito za mlade ljude pred kojima je život. Oni se oslanjaju na prolazno i ljudsko, a to uvijek bez iznimke, znači bezočnu vladavinu onih koji su prigrabili vlast i materijalna dobra nad onima koji su ostali slabi i nezaštićeni. Pri tome oni na vlasti to stanje nastoje zadržati pod svaku cijenu, ne prežući ni od čega i služeći se svim mogućim sredstvima manipulacije, jer u stvari čovjek za njih ne predstavlja ništa drugo doli put i sredstvo ostvarivanja njihovih sebičnih ciljeva. Zato je nužno odnose u društvu graditi na moralnim principima koji se temelje na ljudskom dostojanstvu koje je čovjeku darovao Bog, konačnom i definitivnom pobjedom nad zlom i smrću u uskrsnuću Isusa Krista. To je jedina pobjeda u ljudskoj povijesti u kojoj je jedina žrtva bio Bogo čovjek s ciljem da spasi čovjek. Ta je pobjeda usmjerena protiv zla u čovjeku i oko njega. Pobjeda koja poziva čovjeka da se odmakne od zla i prione uz dobro. I možda je upravo zato i izazivala tolike reakcije u svim vremenima, a vidimo da ni danas nije drugačije. Koliki ljudi danas u svijetu ali u našem društvu ne žele otvoriti svoje živote Bogu i uskrsnoj pobjedi? Boje li se da će u tom slučaju nešto izgubiti? Da će morati što god ostaviti, mijenjati u svome životu. Morali bi sigurno ostaviti svoje lažne sigurnosti, svoju krivu sliku o čovjeku nastalu kao plod udaljavanja od Boga i prepuštanja sebičnosti i bezobzirnosti. Možda bi morali mijenjati svoje odnose prema ljudima i u njima prepoznati pravo i istinsko dostojanstvo ljudskih osoba. Možda bi se morali odreći nepravedno stečenih prava i dobara. A sve je to potrebno da bi čovjek mogao živjeti radosno, da bi mogao služiti bližnjima i u tom služenju pronalaziti smisao svojega života, da bi mogao u čovjeku do sebe prepoznati trag Božje prisutnosti i blizine koja oslobađa i vodi Kristu uskrslom gospodinu i spasitelju svih ljudi. Zato je, draga moja braćo i sestre, presudno za današnje vrijeme da mi kršćani svojim životom svjedočimo Krista raspetoga i uskrsloga, izvor naše nade i radosti, naše sigurnosti i sreće. Tako ćemo moći izrađivati ljepše i pravednije društvo, a osobito ćemo moći onima koji Krista ne poznaju pokazati uzvišenost i bogatstvo spasenja koje nam je darovano u njemu i koje mi navješćujemo svijetu. Svima vama, do kojih će na bilo koji način doprijeti ova moja razmišljanja, i slabima, i jakima, i onima na vlasti, i onima obespravljenima, i nezaposlenima, i onima kojima je teško podnositi tegobe svakodnevice, i sretnima i nesretnima, i bogatima i siromašnima, i zdravima i bolesnima, i radosnima i tužnima, svakom čovjeku. Želim od sveg srca sretan i blagoslovljen Uskrs. Na osobiti način to se odnosi na vjernike Srpske pravoslavne crkve i svih protestantskih crkava i zajednica i drugih zajednica s kojima dijelimo radost Uskrsa. Otvorimo svi srca Kristu Uskrslomu da nas obasja svojim svjetlom i pokaže put našega života koji nas, zajedno s braćom i sestrama, vodi zajedništvu s Bogom u vječnoj radosti postojanja.